Suđenje Radovanu Karadžiću je prekinuto zbog, kako je rekao, činjenice da je u zatvor došao zdrav, ali mu se zbog puhanja ventilatora zdravlje pogoršalo. Kaže, imam problema s glavom. Međutim, mnogo bitnije je to što je u Haškom sudu održana rasprava o suradnji Bosne i Hercegovine sa sudom u predmetu protiv Karadžića. Dosadašnja suradnja ocijenjena je presporom i birokratiziranom, a odluku o obvezujućem nalogu za našu zemlju raspravno vijeće donijeće naknadno. Rasprava se odnosila na dokumente o švercu oružjem za armiju Republike Bosne i Hercegovine preko Tuzlanskog aerodroma, koje je od Bosne i Hercegovine tražio optuženi Radovan Karadžić. O ovome, tvrdi Karadžić, nikakav odgovor nisu dobili ni od bosansko-hercegovačkih vlasti, ali ni od visokog predstavnika kojem su također pisali. Tražili su i dokumente o djelovanju specijalnih policijskih postrojbi Laste i Bosna, koje su, kako je kazao Karadžić, borbeno djelovale cijeloga rata i počinile više ubojstava pripisanih srpskoj strani. Rekao je da je dokaz tomu i atentat na Sefera Halilovića, za koji je utvrđeno da su uradile Laste. Činjenica je da su ove grupe međusobno ili pojedinačno likvidirale ljude na ulici, podmetale bombe, podmetale eksplozivna sredstva i sve u svemu činile da slika terora nad građanima u Sarajevu izgleda sasvim drugačije. S druge strane, odbrana može da dokaže da nema jednog jedinog snajperskog incidenta sa srpske strane. Nema snajperskog incidenta prema civilima sa srpske strane. Tražio je i dokaze o smrti i pogibiji svih stradalih u Srebrenici od početka do kraja rata. Od vlasti Bosne i Hercegovine Karadžić traži i zabilješke i zapisnike sa sastanaka predstavnika bosansko-hercegovačkih vlasti s predstavnicima vlasti ili pojedincima iz Sjedinjenih Američkih Država i Turske, na kojima se, kako tvrdi, razgovaralo o isporukama oružja i vojne opreme Armije Republike Bosne i Hercegovine. Veleposlanica u Nizozemskoj Miranda Sidranka Mišalić informirala je sud o svim aktivnostima bosansko-hercegovačkih vlasti na pronalaženju dokumenata koje je optuženi traži. Također je prenijela stav bosansko-hercegovačkih vlasti kako bi Karadžić dokumente trebao tražiti preko Haškoga suda, na što je Karadžić tražio da vijeće napomene naše vlasti da moraju imati jednak tretman obiju strana i tužiteljstva i obrane. Vijeće je ukazalo kako je to postupak koji koriste kao krajnju mjeru, a ne uobičajen način rada, te da od bosansko-hercegovačkih vlasti očekuju dobrovoljnu suradnju. Ponekad nepreciznost zahtjeva optuženog otežava i naše traganje. Optuženi traži na uvid najširi spektar dokumentacije, informacija, zabilješki i izvještaja. Potrebno je također olakšati zvaničnom Sarajevu traganje za traženim materijalom, odrediti prioritete i materijale klasificirati po relevantnosti za slučaj. Ponekad izgleda kao da optuženi ima određena saznanja koja vlasti Bosne i Hercegovine nemaju. Veleposlanica je kazala i da predsjedništvo Bosne i Hercegovine još nije imenovalo osobu koja bi bila zadužena za suradnju s Haškim sudom u ovoj oblasti, ali i da očekuje kako će se to skoro desiti. U razumnom vremenu, kazala je, Bosna i Hercegovina će dostaviti i podatke o svim mjerama i aktivnostima koje su njezine institucije poduzele na pronalasku svih traženih dokumenata i dostaviti ih sudu. Na upit da razjasni koje je to razumno vrijeme, veleposlanica je kazala da bi izvještaj trebao sudu stići u idućih mjesec dana. Odluku o obvezujućem nalogu za Bosnu i Hercegovinu vijeće će dostaviti naknadno. Nakon rasprave nastavljeno je suđenje čitanjem objedinjene izjave svjedoka Bogdana Vidovića. Bio je dio kriminalističkog tima MUP-a i sudjelovao u velikom broju istrage incidenata snajperske pucnjave i granatiranja u Sarajevu.